Jeste li ikada promatrali tržište i odjednom se pomakne u suprotnom smjeru, ostavljajući vas da sjedite i pitate se što se upravo dogodilo? Da, upravo to se događa većini tradera koji se oslanjaju na spore, zastarjele indikatore. Ali ako gledate ovaj video, imate sreće, jer danas ću vam pokazati 5 next level indikatora za analizu cijene na TradingView koji potpuno mijenjaju način na koji čitate tržište. Ovo nisu uobičajeni RSI i MACD setupevi. Ovo su moderni, adaptivni alati izrađeni da brzo reagiraju, prilagode se tržišnim promjenama i daju vam puno dublje razumijevanje onoga što se zapravo događa iza pomaka cijene. Obratite posebnu pažnju, jer neki od ovih alata mogu djelovati kao da predviđaju budućnost. Dopustite da vam pokažem. Prvi na listi je Pin Bar and Bloom Pattern koncept od Z. Ovaj indikator je zaista drugačiji od svega što ste vjerojatno dosad koristili. Napravljen je da hvata ključne preokrete tržišta kombiniranjem dva koncepta patterna. Pin Bar Pattern, koji većina tradera zna koristiti za otkrivanje preokreta, i Bloom Pattern, koji je naprednija metoda koju je razvio Zierman. Ova dva se savršeno kombiniraju kako bi istaknula precizne bullish i bearish signale oko ključnih razina tržišta. Indikator radi analiziranjem podataka s različitih vremenskih okvira, gledajući simetriju, odstupanja u cjenovnom rasponu i kako tržište reagira oko prethodnog otvaranja, najviše i najniže cijene. Kada otkrije bullish ili bearish pin bar ili Bloom pattern, to je vaš potencijalni setup. Kako bi ga potvrdio, volim koristiti jednostavan filter trenda, kao što je Multi-Time Frame Dashboard. Ovo je također vrlo dobar indikator. Možete otvoriti karticu indikatora ovdje i potražiti Traders Trend Dashboard i dodajte ga na grafikon trgovanja. Na primjer, ako se ukupni trend slaže, taj ulazak postaje trgovina s visokim stupnjem povjerenja. Koncept je jednostavan, ali moćan. Umjesto da ručno crtate ili nagađate paterne, indikator sve to radi za vas u stvarnom vremenu. Prođimo kroz jednostavan primjer buy trgovine koristeći ova dva indikatora. Na primjer, ovdje možemo vidjeti da smo dobili signal za otvaranje buy pozicije i možemo vidjeti da trend dashboard također pokazuje bullish trend na više vremenskih okvira. Dakle, ovdje možemo otvoriti buy poziciju. Nadam se da ste razumjeli indikator. Sada prijeđimo na sljedeći indikator na našoj listi. Sljedeći je Fair Value Gap Absorption Indicator od LuxAlgo. Ovaj se fokusira na neravnoteže na tržištu, područja u kojima se cijena kreće prebrzo, ostavljajući praznine iza sebe. To su takozvani Fair Value Gaps i oni često djeluju kao magneti, povlačeći cijenu natrag kako bi popunila neravnotežu. Ljepota ovog indikatora je u tome što on ne samo da označava te praznine, nego i prati kako se one apsorbiraju tijekom vremena, tako da zapravo možete vidjeti odbija li ih tržište ili ih popunjava. Snažna strategija ovdje je kombinirati ga sa alatom za praćenje trenda, kao što je Adaptive Trend Finder Indicator od Julian Esche. Možete otvoriti karticu indikatora i potražiti Adaptive Trend Finder Indicator by Julian Esche. Prvo otvorite postavke ovog indikatora odavde. Zatim postavite kanal na long term kako bi filtrirao manji šum i pokazao dominantni trend. Dakle, kada se cijena povuče u bullish order block ili fair value gap unutar uzlaznog trenda, to je vaša zona za kupnju. Možete čak podesiti mitigation postotak kako biste odlučili koliko duboko želite čekati prije ulaska. To je precizan i kontroliran način hvatanja trgovina gdje se cijena korigira prije nego što nastavi svoj glavni smjer. Isti uvjeti se mogu koristiti za sell trgovine. Sada prijeđimo na sljedeći indikator na našoj listi. Osjećate li da svi oko vas imaju koristi od umjetne inteligencije, ali nemate pojma odakle početi? Nemojte više čekati, počnite danas. Naš besplatni bot za trgovanje jednostavan je za korištenje, pokreće ga umjetna inteligencija i može vam zaraditi do 1% profita svaki dan. Već se pridružilo preko 50.000 članova. Sada kliknite donju poveznicu da biste dobili besplatan pristup. Ovo je vaša prilika da iskoristite snagu umjetne inteligencije i napravite korak prema financijskom poboljšanju. Nastavljamo sa Session Sweeps Indicator od LuxAlgo. Ova je savršena ako volite trgovati tijekom sesija,
kao što su London Open ili New York Open, ili ako koristite ICT stil setupova. On mapira glavne tržišne sesije i automatski označava gdje se uzima likvidnost, ili iznad najviših ili ispod najnižih cijena određene sesije. Prikazuje ove zone kao plave i žute zone izravno na grafikonu. Prvo otvorite postavke ovog indikatora i u inputs dijelu omogućite Market Structure Shifts opciju. Na primjer, ako želite koristiti ovaj indikator, ovo je način kako ga možete koristiti. Ako dobijete sell side sweep, a zatim vidite bullish change of character, to je savršen buy setup. S druge strane, buy side sweep, nakon kojeg slijedi bearish change of character, signalizira mogući preokret prema dolje. Ono što volim kod ovog alata je to što sve održava vizualno, jasnim i čistim. Jasno možete vidjeti gdje je likvidnost uzeta, a promjena strukture pomaže potvrditi radi li se o pravom preokretu ili samo o šumu. Sada prijeđimo na sljedeći indikator. Sljedeći se zove Auto Chart Patterns od Tendoscope. On automatski skenira tržište i označava klasične chart paterne poput trokuta, zastava i wedge formacija u stvarnom vremenu. Ne morate crtati ništa niti nagađati u kojem patternu se nalazite. Indikator ih automatski pronalazi i označava. To je posebno korisno za nove tradere koji se muče ručno identificirati takve setupe. Sjajan način za korištenje je dopustiti indikatoru da istakne breakout pattern, a zatim kombinirati taj signal s potvrdom volumena ili pokretnim prosjecima kako biste potvrdili momentum. Ovo uklanja nagađanja iz pattern tradinga i održava vašu analizu čistom. Dakle, ovaj indikator je također obavezan za isprobati. Svakako ga dodajte u svoje strategije trgovanja kako biste dobili dodatne potvrde prije nego što otvorite buy ili sell poziciju. Na kraju imamo Dynamic Support and Resistance Zones od Chart Prime. Otvorite karticu indikatora i potražite ovaj. Ovo je zasigurno jedan od vizualno najimpresivnijih indikatora za identificiranje ključnih zona. Uzima pivot points i grupira ih u obojene zone na grafikonu. Što je zona gušća ili tamnija, to je razina jača. Također ćete vidjeti male zelene i crvene R točke koje označavaju reteste tih zona, što može poslužiti kao potencijalni ulaz. Indikator čak uključuje i pokretni prosjek izračunat iz pivot podataka koji djeluje kao centralni pivot level. Vrlo učinkovit pristup je kupiti kada cijena retestira snažnu zonu podrške i zatvori iznad tog pokretnog prosjeka. Brzo možete provjeriti koliko je razina snažna gledajući boju zone. Što je nijansa dublja, to je područje jače. To je jednostavan, ali izuzetno učinkovit način za vizualizaciju strukture tržišta i trgovanje izravno s čistih razina umjesto nasumičnih linija. Dakle, ovo je 5 next gen indikatora koji mogu potpuno transformirati način na koji analizirate tržište. Svaki od njih vam daje novi sloj uvida, bilo da se radi o liquidity sweeps, fair value gaps, dinamičkim zonama ili preokretnim patternima. Najbolji dio je da su svi dostupni odmah na TradingView i možete ih početi testirati na bilo kojem paru ili timeframe-u. Ne zaboravite, ključ je da ne zatrpate svoj grafikon. Odaberite jedan ili dva od ovih alata koji odgovaraju vašem trading stilu i savladajte ih. Kada to učinite, vidjet ćete koliko će vaši ulazi postati čišći i sigurniji. To je to za današnji video. Hvala što ste gledali video do kraja. Vidimo se u sljedećem videu.